četiri riječi, veoma jednostavne, lijepe, lahke. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ahabbul kalami ila Allahi arba'a. Četiri su vrste riječi, najdraži govor Allahu subhanahu wa ta'ala. Gledajte kako je vjera jednostavna. Sad ti kontaš, doće tu neke riječi koje ne možeš naučiti, trebaš sve 13 dana da to naučiš. A te četiri riječi, subhanallahi, walhamdulillahi, wallahu akbar, la ilaha illallah. Najdraži riječi uzvišnom Allahu tebareke wa ta'ala. Subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar. Kaže Allah, poslanik, nema smetnje kako god da počneš, nema redoslijeda. Subhanallah, walhamdulillahi, wallahu akbar, la ilaha illallah. Najdraži riječi koje čovjek može uraditi. A mislite koliko bi čovjek mogao puta ponoviti ovaj zikr dok pregleda samo jednu utakmicu? Koliko se vapa bi zaradio?